Znaš, neko vrijeme da imam na srcu nešto podijeliti i ode u zajednici, onda no, tražio se. I tema nekako, puno toga na srcu što bih htio ispričati, ali kad idem to staviti na papir, uobličiti jednostavno, kao da nemam volje, kao da nemam snage. I nedavno, nešto mi je došlo ujutro kad sam čitao i približio sam neke misli, totalno bez ikakve namjere da to, niti u primisli nisam imao da bi to bilo za nas ovdje. I onda, juče, jednostavno ono dođe mi na srce, da uzmem taj tekst da ga pogledam i mislim da jest jedna riječ koju bi volio podijeliti s vama i volio da razmislim o njoj. Naslovio sam to, to ne znači kratko razmišljanje, ovo nije propovijed, to je baš jedno razmišljanje. Ko oblikuje tvoju vjeru? Povod za ovaj tekst je jedna ilustracija koju sam našao na internetu, koja je nacrtana u nekoliko sličica. Jedna mlada djevojka, onako oskudno odjevena, djevojka iz svijeta, koja negdje nalazi na podu Biblije. Onda je počne čitati, a pod utjecajem Duha Božjega i te žive Božje riječi stiže do obraćenja i na koncu prihvaća i Božje standarde življenja. Jako zanimljiva je ilustracija. I ti par sličica vidite da šta više ona spozna istinu, to se više dešava promjena u njezinom životu. Mijenja se njezino razumijevanje Boga, ali i svijeta u kojem živi. Pa se tako mijenja i njeno ponašanje, koje od svjetovnog i lasivnog postaje s vremenom bogobojazno i černo. I tu unutarnju promjenu prati i vanjska promjena. Na tim slikama, kako ih pratimo, haljine postaju sve duže, golotinja nestaje, frizure postaju sve čednije, a ponašanje postaje skladno i primjereno istini Božje riječi. To je jedna slika mlade žene koju evanđelje mijenja i prenosi smrti u životu. Znači, ona je jedan simbolični prikaz, zapravo velika priča koja se dešava svakome ko se upozna sa Božom riječi. Međutim, vidite šta je problem. Ova slika jako teško prolazi kod današnjih kršćana. Neko je stavio na internet i odmah su krenili svakakvi komentari. I ono što boli, ono što primjećuje, je jako puno kršćana koji se opiru istini Božje riječi koja je u toj slici prikazana. I zaključujem i vidim da je već toliko svijeta i svjetovnog ušlo u crkve, da mladi vjernici u starijima vjernicima sve teže mogu vidjeti ispravno zrcaljenje onoga što čitaju u Bibliji. Dakle, naš život bi trebao oslikavati Božju riječ. Ono što mi ispovjedamo ustima da jesmo, naš život bi morao to pokazivati, moralo biti vidljivo. Vrlo često bi. Daću vam samo jedan očigledan primjer. Samo jedan. Namjerno sam ga izabrao jer mnogima smeta. Duga haljina, odnosno černo odijevanje, do prije nekih stotinja godina nije uopće bilo upitno. Nikome nije bilo problematično. To je bio Boži standard stoljećima. A onda je svijet otkrio, navodnike otkrio, seksualnu revoluciju. I znate što se desilo? Da je liberalna crkva brzo poprimila ocijaj te svjetovne stvarnosti. Feminizam, emancipacija, seksualne slobode i druge takozvane napredne ideje su prodrle u crkvu. I djelomično su obojale i crkvene nauke i crkvene prakse. I upravo zato se danas te neke čudoredne odredbe Božje riječi sve više proglašavaju kulturološkim pitanjem onog vremena. Iako mnoge od tih stvari u stvarnosti predstavljaju zapovjedi. I to zapovjedi koje Bog nikad nije ukinuo. Evo do prije samo 50 godina bilo je normalno i to se podrazumijevalo da žena moli pokrivene glave. Recite to današnjim kršćanima.
Gledaj, to je kao svemirca. Zašto? Pa to više niko ne radi. Ali stoljećima je bilo tako, i to ne malo, 20 stoljeća je tako. Ali evo, jesmo mi stvarno danas toliko napredovali da nas, Božja reč, više ne obavezuje? Ja sad ne kažem da to treba ili da ne treba, ja samo koristim primjer. Jer stvarno mi danas znamo bolje, ili smo postali tako umišljeni da sebe smatramo mudrijima i pobožnijima od svih onih kršćana prije nas. Jer znate, bila je reformacija, pa zabludili su, pa eto, mi smo se sve vratili na pravi put, mi znamo bolje. Koliko mi znamo bolje nakon 20 stoljeća krivudara? Ali ima jedna stvar koja nikad ne bi smjela doći u pitanje, a to je ozbiljnost shvaćanja Božjih zapovjeda. Nismo mi iznad Boga, Bog je iznad nas. To ne bi smjelo doći u pitanje, a slušajući današnje mnoge te učitelje, propovjednike, teologije, steće se dojam da to više nije tako. Ali je na nama da prihvatimo i da slijedimo Božje zapovjede onakve kakve jesu. A zašto? Pa da bi nas Bog pripremio i oblikovao za onaj bolji život koji treba doći. E vidite, zbog toga mi ne trebamo i ne smijemo čeznuti za stvarima ovoga svijeta. Pa onda još gledati kako da ih učinimo prihvatljivo u našim tumačenjima Božje riječi. Zašto bi mi tražili svijet? A gle, jako puno kršćana i kršćanski slijedi dozvolio je da svijet uđe u vjerovanje, u crkveni život, u ponašanje. I to je jako velika i oholost, i bahatost, i to je nepoštivanje Boga. A danas, to ide u ekstreme. Danas ono možeš šta hoćeš. Možeš doći odjeven u crkvu kako hoćeš. Možeš se ponovo vjenčati. Može ti žena propovijedati. Negdje se već može i zarediti. Stvari idu. Jedan put kad dozvolite svijetu da uđe, on neće prestati nadirati unutra. I ako ga odlučite izbaciti, morate se dobro oznojiti. A se ja vratim u onoj ilustraciji. Ima tu jedna bitna stvar koju ne smijemo, stvarno ne smijemo previdjeti. Duh Sveti, on je poslan da nas uvodi u svu istinu. Naglašavam svu istinu. I taj duh, Gospodin duh, uči svakog mladog vjernika, ali jednako i onog starijeg, da u svemu bude poslušan Bogu, a ne čovjeku. I kad dopustite Bogu da vas vodi, onda u srcu znate i niko vam drugi ne treba reći šta je pravo, šta je krivo. I u govoru, i u mislima, i u djelima, pa tako i u ponašanju, i u odjevanju, u svakom drugom odrazu iskrenog i potpunog predanja Gospodinu. I nažalost, tada vam na scenu stupa kukolj koji je napunjen crkvom. Svjetovni kršćani, denominacijski nauci i neke ustaljene crkvene prakse, tom istom mladom djetetu Božjem, koje tek uči šta je pravo, šta je krivo, stavljaju na pleća jedan veliki teret. Jer mu govore, ali ono ustrajno mu govore. Budi kao mi, nećeš pogrešiti, mi najbolje znamo kako treba živjeti. Evo, ovo što mi živimo, to je jedini pravi put, to je najbolje za tebe. To je ono što mladi kršćani kad uđe u neku zajednicu prima. Budi kao mi, jer mi smo u pravu, mi smo ok, mi smo super i to ti je baš to. I šta se dešava? Još nejaka beba u Kristu, već u startu, vrlo često bude krivo usmjerena od strane onih koje ona doživljava kao crkvu Božju. Znači, već od samog starta vjernik, mladi vjernik ima izbor. Hoće li vjerovati Bogu ili čovjeku? A gledajte, a ti ljudi tvrde da govore o Božje ime. Pa zar oni nakon 10, 20, 50 godina hoda u Gospodinu, zar oni ne znaju bolje šta je ispravno od male bebe koja tek ono teturavo čini svoje prve korake u Gospodinu. Evo, to vam je razlog zašto prevara vrlo često preuzme glavnu ulogu. Zašto ljudi najprije upadnu u
krive prakse, u krive stvari, i onda je Bog poslije pokušava iščupati. A od starta je Duh Gospodnji stavlja na srce šta je pravo i želi ih voditi pravim putem. I kad mu se dozvoli, on to i čini. Ali ima jedna dobra vijest, a to je da Bog ne odustaje od nas. On i dalje svima nama, i mladim i starim vjernicima, poručuje da se odvratimo od zlih puteva i da svoje povjerenje iznova stavimo u njega, a ne u naše pastire, crkvene doktrine ili jelove tradicije. Ali jednu stvar moramo shvatiti. Ovo nije poziv na pobunu protiv vjernih Božih slugu, nego protiv onih koji su i sami zavedeni, nakon što su zavedeni, postali zavodnici. Njih nismo obavezni slušati, ni slijediti. Oni nemaju Božje autoritet, što god govorili, jer rade krivo. I oni će opet svako za sobom, za sebe, pred Bogom morati odgovoriti na pitanje. Vjeruju li oni više vlastitim naucima ili živom Bogu? A nažalost, čini mi se da bar neki od njih živog Boga nikad nisu ni poznali. E sad, mi pustiti njih, a šta je s nama? Jesmo li mi dobro poučeni? Da li je ono što mi smatramo da je zdrav nauk zaista u skladu sa Božjom riječi? Ako smo iskreni, onda za početak bi trebali priznati kako postoji mogućnost da nije baš sve onako kako mi mislimo da je. I to je jedan dobar početak. Gledajte, neki su od nas napustili okove tradicionalne, tradicijske religije. A drugi su, recimo, poput mene, napustili bez vjerstva i priklonili se živom Bogu. Ali ipak, ono što mi znamo i što vjerujemo, je dobrim dijelom oblikovano čime? Pa ustaljenim crkvenim naucima denominacija u kojima smo duhovno stasali. Mislim, većina nas je duhovno se rodila u nekoj zajednici. I odgojena u nekoj zajednici i vjeruje kako ga je ta zajednica naučila. I vi ćete nakon 20 godina, nakon što ljudi već promijene par zajednica, neki, iz razgovora vrlo brzo shvatiti i zaključiti iz koje duhovne zajednice je taj neko ponikao. To ostaje čovjeku. Tako mi sa nekim dobrim i kvalitetnim naucima primimo i neka učenja koja možda nisu skroz točna, a moguće je neka koja su skroz pogrešna. Ja sam vidio ljude koji su odrasli u adventizmu, koji su shvatili neke stvari, izašli iz te zajednice, a su ostali zarobljeni sa nekim stvarima koje su tamo naučili. I sad to nama koji nismo adventisti, to ne predstavlja problem, jer nama je to shvatljivo. Njima to nije shvatljivo. Ali oni jako dobro vide naše greške koje mi vučemo iz svojih pozadina, a kojih mi nismo svjesni. I ono što je bitno, Duh Gospodnji vidi sve te greške i uporno nas pokušava presvjedočiti o njima. I to je dobra vijest. Problem je ovo. Mi smo neke stvari prihvatili snagom autoriteta sustava u kojem smo poučavani. Znači, ne po Božjem autoritetu, po autoritetu one zajednice ili one duhovne sredine u kojoj smo rasli. A neke druge smo stvari opet spoznali direktno kroz samostalno proučavanje i čitanje Božje riječi. I to zna biti puno vrijednije. E sad, nemojmo zaboraviti još jednu stvar koja je jako, jako bitna, možda i najbolja od svega, to je učenje kroz praktično iskustvo hoda s Bogom. Ono je najvažnije. A ima nekako dojam da među kršćanima to ima najmanje. A to bi trebala biti prva i temeljna stvar. Nažalost, mnogi ti neki denominacijski nauci i crkvene prakse nisu poticajne da bi ljudi hodali samostalno sa Gospodinom i u duhu, nego uvijek se od tebe traži da slijediš određena pravila koja ti nude određenu sigurnost i zavaravanje te da si na dobrom putu. Jer ovdje je sve ok. Nigdje nije sve ok. Pa nije ni kod nas sve ok. A zato i tražimo da nam Bog pokaže da mijenjamo što ne valja. I sad, ako smo dozvolili Gospodinu da nas nauči kako da raspoznamo i slušamo tihi glas i ovog svetog duha, onda smo već primijetili da nas Duh Gospodnji presvjedočava o nekim istinama Svetog pisma koje se ponekad razlikuju od onoga čemu smo mi naučili.
Gledajte, to se istina nikad neće razlikovati, neće odudarati od cjelokupnog nauka Biblije. Znači, nije to sad će mi dugoslovni red dati neko posebno otkrivenje koje niko nikad nije dobio i koje se kosi sa Biblijom. Ne. To Boži će nam samo bolje objasniti Božju riječ koja je u Bibliji. Ne, neće nikad izaći iz njih. To su neki drugi duhovi koje ljude odvedu u ludila i tumačenja koja su sve samo ne Bože riječ. Dakle, Duh Boži zaista nikad ne govori suprotno Božoj riječi, ali ponekad govori drugčije. Ili čak sasvim suprotno od onoga što naučavaju neki moderni propovjednici, pastiri i crkveni učitelji. I dok god ne razmišljamo u navodnike svojoj duhovnoj pozadini iz koje smo došli, to nam je razumljivo i ok. Ali ključna stvar je za nas ovo. Da razmislimo gdje smo mi u tom. Lako je meni vidjeti mane drugome, to su vidi. A šta je s mojim manama? Šta je ono što ne valja s mojim vjerovanjem, sa mojim razumijevanjem? Gdje sam ja zarobljen krivim stvarima? Svako od nas bi treba to pitati. Jer ako se odvažimo vjerovati Bogu, a ne čovjeku, onda ćemo brzo shvatiti da crkva koju nas Gospodin želi priključiti, nije baš posve jednaka crkvenim zajednicama koje smo imali priliku upoznati. Ali, ovo mi je otkriće i ovo mi je Gospodin puno govorio. Bog nas ne poziva uvijek da izađemo iz tih zajednica, kao što neki tumači. To je ono uobičajena greška nezreli kršćan. Primijete da nešto ne valja nekoj zajednici i onda bježi van. Neću ima nikakvo duhovno zajedništvo, to je sve katastrofa. Super, ti ćeš onda na vjetrometiju. A nije to Gospodin plan. Neka treba, neka će ti Gospodin reći, izađi, makni se, nije to za tebe i u redu stvar. To su izuzetci. Bog nas, umjesto da izlazimo iz takvih duhovnih sredina, poziva na nešto puno teže. Da budemo tamo gdje nam je on kazao da budemo i da baš tu ti nije sve savršeno. Vlastitim životom i primjerom da budemo u ovom svijetu. To je jako teško. A to je jedini ispravni kršćanski život. Da bismo to mogli, ne smijemo nikako biti buntovnici. Naš posao nije da se svađamo, nego da u ljubavi ponizno i nježno, ako se može, govorimo istinu. Onako kako ona u istinu je. A ne onako kako su ona rekli da je ona, da glas. Jel? A kako ćemo to postići? Pa za početak, okrenimo se od ljudskih nauka i denominacijskih tumačenja. Nemojmo ih gledati kao to je to i amen. Nego se okrenimo istini Božjih riječi, neka ona kaže šta je da je amen. Dozvolimo da nam Božja riječ govori, a da nam Duh Božji objašnjava. I to je proces, to ne ide preko noći. I jednu po jednu stvar Gospodin lagano objašnjava, pokazuje koliko, kako rastemo, tako ide. I kad otkrijemo razlike između onoga čemu smo naučeni i onoga što nam sam Gospodin objašnjava, pazimo na ovo, nemojmo se za to uzoholiti. To se isto ljudima često desi. Pa onda ljudi pozivaju na bune i ratove. Ne, nemojmo to raditi. Nego ajmo mi sad ponizno živiti ono što nam Gospodin pokaže kao ispravno. I to baš tudina je dao da bude. To je teško. To je Božji način. Zato umjesto razdora i svađi koje dolaze od velikih riječi i kako riječ Božja kaže od riječi oborstva, budimo mi oni koji će vlastiti primjerom biti svjedočanstvo za Boga. Da budemo mi to malo svjetlo koje svjetli u tami, a koje tama ne može obuzeti. E, na tom putu nek nam vodič bude glas Duha Svetoga, neka nam putokaz bude Božja riječ Biblija, i neka nam jedini vođa bude živa Božja riječ, Gospodin Isus Krist. I na ovo mogu samo reći jednu stvar, prvo sebi, pa onda drugima. Odvaži se i kreni. Evo, to je istina kako ja vidim. Ako se odvažite sa mnom, super, ako ne, prigovorite, pričat ćemo, razmišljat ćemo. Možda ja nisam sve u pravu, ja isto govorim ono što sam naučen i ono što mi je Gospodin pokazao da je krivo. Ali to ne znači da je sve što ja govorim ispravno. Znači opet i ovo treba provjeriti, kao i sve.